grča očito nisu zahladnjela. Ona i dalje kucaju za Bosnu i zaborava nema niti ga može biti. Na teške, na dane neviđene patnje i stradanja našeg naroda, ali i na naš otpor i na savladivu, nepokorenu volju da opstanemo i da se suprotstavimo zlu i nasilju, gdje se patilo, stradalo, živjelo i umiralo. Umiralo da bi se živjelo, kako to kaže jedan pjesnik, i borbi našeg naroda za opstanak i slobodu. A svaka priča o Bosni treba početi onim: Bosna je preživjela i opstala. I kada je preživjela džehennem kroz koji je prošla, živjet će narednih 1000 godina. I nema više te sile koja je može oboriti. Uslov da jednoga dana obični ljudi mogu da žive kao normalni ljudi, da trguju, putuju istim vozovima, istim autobusima i tako dalje. Nije loše da na kraju ponovim 2 važne poruke. Govorio sam ih više puta, ali ću da ih ponovim. Prva je da mi hoćemo da Bosna bude demokratska zemlja. Zemlja u kojoj će se svako moliti Bogu kako ga je njegova majka naučila i u kojoj niko neće biti proganjan zbog svoje vjere, nacije i političkog uvjerenja. Kažu da je Bosna preživjela 9 genocida. Ovo je posljednji. Nikad se više neće, ako Bog da, ponoviti. Zašto se neće ponoviti? Zato jer smo se prvi puta organizovano i oružjem oduprli. Otuda moja druga poruka. Kakva god će Bosna u buduće biti, ona će morati biti tako uređena da se u njoj više nikada neće moći ponoviti genocid nad bošnjačkim narodom. Što se tiče nas, to će biti njen prvi i najviši zakon. Hvala vam, živjeli, neka vas Bog čuva.